posle sam dobio onake znakove na rukama. Čovjek koji je bio zakleti ateist i golji pristalica komunističkog režima doživio je sudbonosni susret s Isusom Kristom. Čudesno je da takav čovjek danas stoji pred vjernicima kao svećenik, mistik i stigmatik. Kažu da u dugoj povijesti crkve nitko nije imao sličan put. Prema nekim zapisima smatra se da je do sada zabilježeno oko 300 stigmatika i da ih je 100 živućih. Među najpoznatijima su mladi hrvatski svećenik Zlatko Sudac, pokojni Italijan Pater Pio i Francuskinja Marta Robin, koja 51 godinu nije spavala niti uzimala hranu i piće. Živjela je samo od svete pričesti. Životi stigmatika oduvijek su predstavljali pravo čudo, ne samo za vjernike, već i za ljude izvan crkvene zajednice. Kako ste upoznali, od koga ste saznali, gdje ste našli gospodina Špelića? Zanimljivo je. Jer ako imamo 300 stigmatika u povijesti, on je tek 301. To je dosta značajno. Pa zapravo kažu da ih je bilo više od 300, a da ih ima čak 100 živućih. Uh-huh. I to je jedan podatak koji možda ljudi baš i ne znaju. Mi znamo i ponosimo se veličasnim sucem koji je naš hrvatski stigmatik, svećenik je. Međutim, evo, samo pređemo tamo u Brežički kraj, granicu Hrvatska i Slovenija, i tamo živi zapravo jedno i onako poluosami čovjek koji je imao zaista nevjerojatan životni put. Ja sam nekako usput čuo za njega i mislio sam da bi on bio jako dobar za ovaj naš film i za ovu našu priču. Međutim, kad sam ga upoznao, onda sam vidio da je zaista čudo čovjeka, čudesan put, zapravo ono najmističnije što smo mogli vidjeti u prilogu spomenuto je, a to je taj mistični susret sa Isusom Kristom. Čovjek je bio u partizanima, vrlo mlad je otišao, bio je dječak, bio je ateist i negdje tamo 50. godina je doživio taj susret. Znači, znao je, Isus Krist je spasitelj, primam ga u svoj život, primam ga u svoje srce, želim živjeti za njega svom snagom. Međutim, bilo je zanimljivo da su zapravo komunističke vlasti tada u Sloveniji, da je zapravo od njih naišao na silan otpor, kao što to zapravo često zna i biti. Bio u njihovim redovima, odjednom postoje nekakav tamo pobožnjak, crkvenjak zapravo na brutalan način su ga mučili. Postoji knjiga ovako velika, debela, vrlo potanko piše sve o tome. Strujom su ga mučili, na razno razne načine su ga mučili, prišivali su mu kakve etikete, su mu lijepili da je on ubačen i neki ne znam što. Međutim, to su sve zapravo bile samo izlike da ga mogu mučiti. Eto, komunista više nema, Špelić još uvijek tu. Da, baš tako, to je zapravo jako zanimljivo. Evo, sad ću pogledati niz sličica na kojima se vide razne stigmatici i stigme. Vi nam možete reći ko su oni? Ova slika koju sada vidimo, radi se o osobi, žena se zove Julia Kim, to je žena iz Koreje, ona je klasična mističarka, ima stigme. Na nekoj sljedećih slika će se vidjeti. Da, tu se jako dobro vidi. Osim toga ima ukazanja Blažene Djevice Marije, slično kao i Špelić. Ono što je zapravo zanimljivo, i ona kao i Špelić su zapravo obiteljski ljudi. To je sigurno da nam može nešto progovoriti. Dakle, da mistična iskustva nisu rezervirana samo za
ljude koji su u duhovnom staležu. Vrlo zanimljiva osoba, ovdje je sa suprugom i sa njezinim nadbiskupom. Ovdje se zapravo radi o jednoj situaciji kada je primala pričest, dakle konkretno u njezinim ustima nakon pričesti se događa stvarna pretvorba i to je zabilježeno više puta videozapisima, fotografijama. To je ono što smo vidjeli na prvoj slici još. Tako je, da. Dakle, hostija se pretvara u meso i u krv. Ovoj osobi smo već čuli. Dakle, to je Marta Robin, žena koja 51 godinu nije ništa jela, bila je, dakle, živjela relativno normalno, makar je bila nepokretna. Moram priznati da ja malo ispaćen iz razlica. Da. Što je normalno za nekog ko tako dugo nije jeo. Sasvim sigurno. Ovu osobu poznamo uglavnom. Tako je. Ne znam da li još uvijek ima stigme. Mislim, kod većine stigmatika se radi o jednom ciklusu. Kao što smo mogli vidjeti kod Špelića, postoje vremena u godini kada imaju stigme, pa se te stigme povlače, pa krvare, pa su bolovi prisutni, pa su manje prisutni. Ovo, što vidimo? Ovdje je riječ o Terezije Neumann, koja je, možemo reći slobodno, naša suvremenica, posebna mističarka također. Ovo izgleda dosta strašno, međutim nije uvijek tako. Ponekad u tjednu, odnosno ponekad u godini to izgleda tako, kod nje vidimo da je čak krvarila iz očiju. Ona također 30 godina nije uzimala hranu i piće. Za razliku od Marte Robin, ona je spavala. Marta čak nije niti spavala. Evo jedan vrlo slavni stigmatik. Patrpio, da. Dakle, većina ljudi kad se spomenu stigmatici, onda imaju asocijaciju na Patera Pija ili na Veličasnog suca, međutim postoje dakle, čitava plejada likova koji žive... Ovdje je Pater Pio u mladim danima. Tako je. Imamo ga i u starijim danima. Dobro, ovdje stigme. Eto, vidi se da nije utjecalo njegovu dobru volju. Stigme ne vidimo, ali vidimo da je čovjek koji je... Ovdje ih vidimo dosta vesao, unatoč svemu što se događa. Možemo još reći da zapravo postoje ljudi koji imaju nevidljive stigme na tijelu ili, kao što je rekao Pater Zovko, postoje ljudi koji imaju stigme na srcu, odnosno na duši. Dakle, oni nose bremena različitih životnih situacija. Neko nosi breme neke obitelji, neke nacije i zapravo jako bole ih te stvari, zapravo puno više. A što se tiče stigme, je bilo pokušaj istraživanja? Što su one? Sigurno da je... krvi, ne znam, sastava, nekih pokuša medicinskih objašnjenja za koja ne vjerujem da su daleko stigla, ali... Sam Zlatko je bio, evo, sudac, koliko ja znam, da je bio na ispitivanju u Papinskoj, tamo u Vatikanu, u bolnici, da su radili i da su potvrdili da ničime nije zazvano izvana. Ja sam imao osobe se priliku susreti s njim, ovako jako dragi, sad u vremenima dok on nema to, kako bi rekao, izraženu tu stigmu, to je koja mali ožiljak kod operacije, no međutim... Postoje li kod tih stigme nekakve zakonitosti? Hoću reći, u nekim knjigama postoje... To sam htio reći, da baš. Naprimjer, evo, vidjeli ste, svi ovi stigmatici imaju baš tu u dlanu stigmu, i Špelić, i ovaj Padre Pio, i ove dvije žene, Marta Robin, Terezija Neumann, dok, naprimjer, Zlatko ima ovdje, ne sad će... Kod nekih stigmatika se čak vidi na fotografijama kao da nekakav čavao prolazi iznutra i tako, ima različitih oblika. Ima različitih oblika, no međutim, htio sam reći da baš nadoveza se na Dražena. Znači, nije u svakom trenutku da je izražena stigma, kao što ste vidjeli kod Veličasnog Špelića, znači, to je sad samo jedan mali ožiljak. No međutim, sada, uskrsno doba, u vrijeme korizme, a osobito, kao što je spomenuo na Veliki četvrtak i Veliki petak, tada, prokrvare stigme. No, nije, kaže, kad prokrvare stigme, tad mu je lakše, nego onda kad bubre. U tome htio sam se vratiti na mladog svećenika, znači Zlatka Suca. Mnogo ljudi je bilo, ne znam, prije par godina na misiji to mi je sad palo na pamet, na misiji u Sveta Mati Slobode, gdje je pobjedao onako zdušno, srčano, jer jednom je ta stigma pukla, prokrvarila, jer su mnogi vidjeli na sred misa, znači u sred propovjedi, savi krve, oblio ga krve. Je to boli konačnici? Pa, da bi trebalo njega pitati, ali znamo ovak iz priče, znamo da ima trpljenja i da se moli za njega isto da izdrži te bolove i ne samo za njega. Dobro, evo, bilo je dosta o krvi, sad ću malo pogledati vodu. Ima 30 sekundi vode, koliko ja znam, a vi će nam reći gdje je to i što. Naime, ovo je također izvadak iz vašeg filma.
Pa, dakle, radi se o kipu uskrslog Isusa koji se nalazi nekih 10 godina u Međugorju. Kao što vidimo, vrlo jasno može se vidjeti da s jednog mjesta sa koljena dan i noć teče tekućina, to je zapravo obična voda. Samo na jednom mjestu, dakle, koljeno je u pitanju, ne drugo koljeno, ne znam, glava ili neki drugi dio tog kipa. Tekućina teče, niko ne zna zbog čega je to, ali mislim da mnogi vole to vidjeti, baš kao i ova djevojka koju smo sada vidjeli, jer je definitivno neobično i opet zapravo poziva na razmišljanje. Postoje ljudi koji definitivno će povjerovati u mistično iskustvo i na koncu u Boga o kojemu mi govorimo tek kad vide nešto konkretno, tek kad vide nešto opipljivo. I zato se naš Bog potrudio da postoji čitava paleta tih stvari, jer netko će se za nešto zakvačiti. Dobro, eto, imam... Evo, ja bih se baš nadovezao. Znači, uvijek postoje ljudi koji će reći, oj, čuj, to je izmontirano da ljude navlači, znači, nevjerni tome, kako kažem. No, međutim, kad bi bio to samo to pojava u Međugorju, ali pojava samih nevjernih toma zapravo ne znači puno. Ako neko nešto vjeruje ili ne vjeruje da se događa, a to se događa, ne događa, to je vrlo lako provjeriti. Mislim, nije sporno zapravo provjeriti da se nešto događa. Naravno, može neko kaže to je kondenzacija, to je ne znam, da je kondenzacija zaista pa na dobro, jednom mjestu koljena. Neke kondenzacije, okej, nema veze. Ali zašto se desila baš u Međugorju, baš tamo gdje ljudi dolaze na molitvu, gdje se i dešavaju inače i mistična iskustva i ozdravljenja i toliko toga ima. Ili, na primjer, znamo svi da duga se može pojaviti samo onda kada se na vodenoj zavisi sunčeva svjetlost razlomi, jel tako? I onda imamo dugu i to je obično u najvećem dijelu to bude polukrug, jel tako? Ali kako to da se, naprimjer, tam se duga pojavi, ja imam slike čak doma, nažalost nisam donio, kao da si u sunce šestar zapiknu i oko sunca na vedrom nebu, na plavom nebu, znači nikakve kiše prije, jel? Magla unutar tog kruga, a po rubovima kruga duga. I ta magla, svi u podne gledamo u sunce. I snimamo, fotoaparatima snimamo svi. Dobro, zanimljivo, eto, ima toga još. Ono što ćemo sad vidjeti, još jedan izvadak iz dokumentarnog filma Dražena Bušića, Mistične pojave u kršćanstvu, pa riječ o jednom sasvim neobičnom počivanju. Iako svi ljudi ne mogu biti stigmatici i vidioci, gotovo svi mogu počivati u duhu. Riječ je o jedinstvenoj pojavi koja se uglavnom događa na karizmatskim susretima. Iako je nije lako opisati, moglo bi se reći da je ona spoj vjere, molitve i prije svega prisutnosti Duha Svetoga. Upravo ta prisutnost kroz milost Božju djeluje na čovjeka te ga smiruje i doslovno svojom snagom obara s nogu. Ipak, počivanje u Duhu Svetom teško je protumačivo, ono se mora doživjeti. Jednom je bio jedan seminar o Duhu Svetom, o njegovim plodovima i njegovim darovima. Jedna ženska osoba je to vodila i na kraju seminara je bilo polaganje ruku. Zanimljivo, bilo nas je možda 20-ak, da su svi do jednoga, svi su počivali u Duhu Svetom, što se rijetko događa. Ja sam bio među zadnjima i baš sam rekao, htio sam na neki način iskušati Gospodina. I stao sam u čvrst stav i rekao sam, e sad da vidimo je li to stvarno od Gospodina. Ta žena koja je molila osjetila je da ja imam nekakve otpore tu i da iskušavam Boga i onda rekla, Gospodine, daj mu sad duplu porciju Duha Svetoga. Evo, svjedočim pred Bogom i pred ljudima da se takva sila Duha Svetoga na mene spustila da sam uistinu pao pokušen pod silom Duha Svetoga i da su kasnije morali moliti za mene da uđem ponovo u mir, jer sad prijako me je to drmalo na neki način. I kad se pomoli, onda sam opet ušao u mir. Tako mi je Gospodin direktno objavio da je to istinito. Dogodilo se isto ono što se dogodilo kada je Isus rekao ja jesam i 30 onih rimskih vojnika je palo u jednom trenu na pod. Svjedočanstva o počivanju u Duhu Svetom nadalje ističu da se u situacijama počivanja na razne načine manifestira oslobađanje svega negativnog u čovjeku. Tako netko u tim trenucima plače, netko se smije, trese se i slično. Sve su to nakupljeni osjećaji koji u tim trenucima snažno izbijaju na površinu. Duh Sveti djeluje na čovjeka te ga obuzima, često i bez obzira na njegovu sumnjičavost.